na saborskom odboru za gospodarstvo dosta insistirali na priči oko HEP-a koja je danas na nastavnih večernjih lista. Vidite li vi to kao neku posljedicu? Što očekujete u HEP-u? U svakom slučaju pozdravljam ulazak revizije u HEP i bilo bi dobro da se revizija kontinuirano provodi ne samo u HEP-u nego i u Hrvatskim vodama, Hrvatskim šumama. Sve su to tvrtke koje su od javnog interesa, gdje se raspolažu sa državnom imovinom i zadnje što nam treba je da se ustanovi kako i u tim tvrtkama postoje problemi i proces odlučivanja i upravljanja nije na onoj razini na kojoj bi trebao biti, a povijest nas uči da je bilo problema. I u ovoj situaciji kad cijene energenata divljaju, kad imamo energetsku krizu u cijeloj Europskoj uniji, uistinu bi bilo poražavajuće da netko zarađuje i bogati se sa strane na novcima poreznih obveznika. Znamo da je država dala HEP-u jamstvo za jedan izuzetno veliki kredit za punjenje podzemnog skladišta Okoli i činjenica je da je HEP također 3% ukupne količine plina, a to u postotku izgleda malo, ali u kubicima su to milijuni kubika koje su oni kupili od DXT-a, jedne od onog famoznog, jedne tvrtke iz onog famoznog kvarteta koji je opljačkao INA-u za milijardu kuna. Ako možeš samo pitanje vezano za proračun za sljedeću godinu koji je jučer predstavljen na vladi, rekordna potrošnja države više od 200 milijardi, rast otprilike na razini rasta inflacije. Premijer se malo prije u sabornici hvali da je omogućio svim građanima bolje pozicije kroz taj proračun. Međutim, iz ovog se čuje da s obzirom na inflaciju i rast prošlo, ono što građani više dobivaju je u konačnici samo manja realna plaća. Točno, ono što je sigurno to je pad realne plaće, ono što je sigurno to je nastavak pad realne potrošnje koji ide od 8. mjeseca i ono što je sigurno to je da smo opet napuhali onu vrijednost koja nam treba doći iz Europe, to je sad svaka peta kuna u našem proračunu. Što je jako puno, to je jedna velika doza neizvjesnosti, 38% je porast upravo tih sredstava iz Europske unije koji nam dolaze, a vidjeli smo na zadnjem rebalansu da trošenje tih sredstava ne ide onom dinamikom kako to uđe u proračun i kako je planirano. I to je u stvari najveći problem, uz to što državna potrošnja je ta koja bi trebala nositi taj proračun, budući da osobna potrošnja pada. I svi znamo da kad država troši, pogotovo sad kad pogledamo ovaj novi pravilnik koji je ministar Paladina donio, gdje javna nabava ima cijeli niz nekakvih rupa kroz koje će se provući sve i svašta, znači do 500.000 kuna ćete moći slati upit samo jednom ponuđaču. E sad, u Hrvatskoj znamo kako ide to sa javnom nabavom, znamo kako ide sa europskim fondovima, čini mi se da će gospođa Laura Kovezi, europska tužiteljica, imati pune ruke posla ovdje u Hrvatskoj nakon tog novog pravilnika i nakon ovog proračuna Republike Hrvatske.